Operativni program Razvoj ljudskih potencijala 2007. do 2013. Europski socijalni fond, širenje mreže socijalnih usluga u zajednici, faza 3. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Organizacija za građanske inicijative započela je 28. rujna 2015. u partnerstvu s udrugom Žena Drniš, Centrom za rehabilitaciju Fra Ante Sekel iz Vrlika i Šibensko-kninskom županijom. Provedbu projekta pod nazivom AHA, ad hoc asistencija obiteljima. Projekt se provodio na području Šibensko-kninske županije. Trajao je od 28. rujna 2015. do 27. studenoga 2016. Ono što mi zapravo želimo postići ovim projektom je osigurati osobama koje skrbe o svojim ovisnim članovima usluge naših ad hoc asistenata, odnosno usluge dadilja i njegovateljica te usluge vozača. Da te pozdravi Vesna tvoja. Evo da se malo bolje možeš osloniti. Izađe i na terasu, Bogu hvala. Kad se mora odjeti do Knina. Znači, trebam ti otići sutra do bolnice. Ima neke malo voćke u djeci malo. Da se vidimo sutra ponovo. U sklopu ovog projekta zaposlili smo i 7 dugotrajno nezaposlenih osoba koje smo u projektu ranije i školovali za zanimanja dadilje i njegovateljice, te oni u sklopu ovog projekta i pružaju te usluge. Imali smo još jedno dodatno zapošljavanje gdje smo zaposlili jednog vozača, odnosno kućnog majstora, koji isto tako na terenu pruža i ovaj tip usluge. Dobar dan, Štane! Dobar dan, moj ljudi! Kako je dobro? Nalazimo se kod korisnice Stane Vranković u Kistanjama. Moj posao je počistiti, spremiti drva za ogrjev, lijekove donijeti, plaćanje računa. U biti sve što treba jednoj starici koja je bolesna i nemoćna. Projekt ad hoc asistencije obiteljima koje skrbe o svojim ovisnim članovima nastao je na osnovu realnih potreba na terenu. Uočene su potrebe obitelji koji skrbe o svojim ovisnim članovima da im se pruži nekakva podrška kako bi uskladili svoje obiteljske i radne obaveze. Kroz ovaj projekt educirali smo njegovateljice i dadilje koje smo odmah i zaposlili tijekom projekta. Uspostavili smo liniju besplatnog telefona na kojoj se 24 sata može dobiti usluga ad hoc asistencije koja je maksimalno prilagođena i trajanjem i oblikom potrebi osobe koje se pruža. U okviru centra ad hoc asistenti pružali su besplatne usluge. Njega starih i nemoćnih, čuvanje, osobna higijena, nabavka i priprema hrane u domu korisnika, prijevoz do zdravstvenih i drugih institucija, ako postoji potreba za vrijeme čuvanja korisnika u odsutnosti skrbnika. Dobar dan! Kako si? Pozdravljam, cure, kako ste vi? Dobro. Dobro, koliko je ona. Nakon završenog tečaja za gerontodomaćicu preko Pučkog učilišta u Kninu nalazimo se kod Bože Spajića gdje obavljamo poslove kao gerontodomaćica, kućne poslove, pomoć i njega u kući. Evo sad trebam upravo uzeti, jer sad smo pronašli. Što se tiče same moje zahvalnosti prema osoblju koji se trenutno ili i kad i nije tu, isto ću ja uvijek o njima imati mišljenje. Ukratko, najsažetije imam što je moguće, najveću zahvalnost, to je prema tome
osoblju koje dosta puta uslugu čini. Bilo radom, bilo poštivanjem, bilo čim. Bilo mi drago, vidimo se. Dođite opet, dobro ste došli, kako dođete. U suradnji sa Pučkim učilištem u Kninu također smo i osigurali edukaciju za 20 dugotrajno nezaposlenih osoba. Dakle, tu je riječ o edukacijama za njegovateljicu, gerontodomaćicu i zavarivača, odnosno zavarivačice. Kao ravnatelj ovog učilišta izrazio bi svoje zadovoljstvo dugogodišnjom uspješnom suradnjom sa Organizacijom za građanske inicijative iz Osijeka. U ovoj godini od istih smo putem javnog natječaja dobili posao osposobljavanja 27 polaznika odabranih temeljem odabranih nastavnih planova i programa i temeljem projekta. Radi se o 2 programa gerontodomaćica, jednom programu osposobljavanja za njegovateljice i jednom programu zavarivača postupkom. I jednom program smo realizirali u prvoj polovici ove godine, dok su ostala 3 programa u tijeku, odnosno završit će najkasnije do 15. studenog. Izrazio bih da smo u realizaciji ovih programa ostvarili suradnju sa mnogim ustanovama i udrugama u gradu, kao što su Dom umirovljenika, Udruga Sveti Bartolomej, Hrvatski crveni križ, Srednja strukovna škola i drugi. Jako smo zadovoljni sa ostvarenim rezultatima i odnosom polaznika prema preuzetim obvezama. Sa realizacijom programa Zavarivač smo krenuli početkom 9. mjeseca. Program se sastoji iz teoretskog i praktičnog dijela. Teoretski dio je odrađen u Pučkom otvorenom učilištu Knin. Praktični dio se radi u radionici Srednje strukovne škole Kralja Zvonimira Knin. Sa programom smo pri kraju. Imamo još par dana. Polaznika imamo 4. Zadovoljan sam sa njihovim napredovanjem. Uspjeh je očekivan. Došli smo ovdje u radionicu koju smo predali za tečaj za varioca real zavarivanja. Ja i moje kolege se ovdje nalazimo da bi stekli znanje koje smo već stekali u radnim satima koje već ovdje radimo. Naučili smo variti, brusiti, što kaže, i to nas steče znanje da bi mogli dalje napraviti u višim poslovima, što kaže, koji poslodavci traže. Mi smo do sada obuhvatili nešto više od 70 obitelji, odnosno osoba koje skrbe o svojim ovisnim članovima obitelji, i pružali smo im usluge na terenu. Usluge su vezane za usluge pomoći u kući, usluge čuvanja djece i usluga skrbi o starim i nemoćnim osobama, te također usluga prijevoza osoba k liječniku ili u dom zdravlja ili nekakvu sličnu zdravstvenu ustanovu. Ja sam Bradaš Marijana, polaznica sam tečaja za njegovateljicu pri Pučkom učilištu u Kninu. Nalazimo se trenutno u staračkom domu gdje pomažemo starijima i nemoćnima pri njihovim potrebama. Osobama s intelektualnim poteškoćama bio je dostupan besplatan povremeni boravak u Centru za rehabilitaciju Frante Sekelez u Vrlici s popratnim sadržajima, likovne, glazbene i keramičarske radionice, te besplatnim prijevozom do centra. Ja radim kao likovni terapeut u našem centru. U ovu likovnu radionicu dolaze korisnice kroz cijelu godinu. Tu se pripremamo za sve ove važnije blagdane. Pripremamo prigodne čestitke za Božić, za Uskrs. Pripremamo se za maskenbal, izrađujemo kostime i maske. I nastojimo se zabaviti kroz lijepljenje, bojanje i nastojimo i naći neke nove tehnike i tako. Kroz višegodišnju suradnju Centra za rehabilitaciju Frante Sekelez i organizacije građanske inicijative Osijek, odnosno Drniš, rodila se ideja da zajednički stupimo u projekt ad hoc asistencija obiteljima. Mi smo u tom projektu u svojstvu partnera. Naš partnerski dio odnosio se da sukladno našoj djelatnosti osobama sa intelektualnim teškoćama sa područja Šibensko-kninske županije prema njihovim potrebama i interesima
pružimo radnu rehabilitaciju i terapiju kroz naše radionice. Ono što možemo reći kao izvješće ovog projekta je da je posao izvrsno odrađen, a kao rezultat tomu je visoko zadovoljstvo naših korisnika. Kroz aktivnosti centra i uz pomoć partnerskih institucija pružena je podrška obiteljima koje skrbe o ovisnim članovima. Uvođenjem ovih novih usluga znatno su rasterećene obitelji koje brinu o svojim ovisnim članovima. Smanjena je institucionalizacija kako ovisnih članova, tako i onih koji o njima skrbe.